sveti Daniel Comboni. Danas se u katoličkom kalendaru spominjemo utemeljitelja jednog od najdjelatnijih i najsnažnijih misionarskih instituta, Instituta afričkih misija iz Verone. Daniel Comboni rođen je 1831. u gradiću Limone sul Garda u Italiji u siromašnoj obitelji. Već od djetinjstva bio je oduševljen radom u misijama. Studirao je teologiju, medicinu i učio mnoge strane jezike. Za svećenika je zaređen 1854. a 3 godine poslije s još 4 svećenika pošao je na ekspediciju u Središnju Afriku kako bi tamo istražio mogućnost uspostavljanja misije. No pogubna klima i neiskustvo misionara, uzroci propasti prethodnih pokušaja, uključujući i onih same Svete Stolice, izazvali su propast i ove misije. Shrvan po teškoćama i vrućicom, Comboni je bio prisiljen vratiti se u domovinu, ali je zauvijek zavolio Afriku. Moleći se na grobu Svetoga Petra, primio je rješenje svojih dilema. Bilo je to poput prosvjetljenja, a on će to nazvati Božjom milošću koja ga je nadahnula za plan obnove Afrike putem nje same. Bio je to složen plan na čijem je ostvarivanju trebala djelovati čitava crkva. Iznio ga je i samom papi Piju IX, koji ga je ohrabrio riječima: pođi i budi dobar Kristov čovjek. Comboni je započeo svoj put Europom kako bi u svim vjernicima probudio misionarski duh. Svoj plan na djelu prvi je puta okušao u Egiptu, u Kairu, otvarajući misije u kojima su biskupijski svećenici radili zajedno s redovnicima iz drugih instituta. Comboni se obratio biskupima okupljenima u Rimu na Prvom Vatikanskom saboru, pozivajući ih na razmišljanje o misionarskom pozivu crkve. Njegov je poticaj prihvaćen, pa su zahvaljujući revnosti koju je on pobudio, otvorene misije i u Središnjoj Africi, Sudanu, povjerene Comboniju. Tako je 1873. ponovno započelo dijelo evangelizacije Afrike. 4 godine kasnije papa je priznao Combonijeve rezultate, imenujući ga apostolskim vikarom. Njegove su posljednje godine života ipak bile poput istinske kalvarije, zbog pobuna u Sudanu i nesklonosti stanovitih crkvenih i političkih sredina, kao i od nekih njegovih suradnika. No Daniel Comboni je, po primjeru svetih, prihvatio križ kao sigurno jamstvo plodnosti njegove ljubavi prema Africi. Nazivajući Afrikance crnim biserjem, tvrdio je kako Afrika svoje dostojanstvo i identitet može pronaći samo unutar crkve i tijela Kristova. Shrvan groznicom, vratio se u kuću očevu. Umro je na današnji dan, 10. listopada 1881. Daniela Combonija svetim ga je proglasio papa Ivan Pavao II. 5. listopada 2003.